U početku bijaše riječ, i riječ bijaše uz Boga, i riječ bijaše Bog. On je bio s Bogom u početku. Po njemu je sve postalo. Bez njega ništa nije postalo što je postalo. U njemu bijaše život, a taj život bijaše svjetlo čitavoga čovječanstva. Svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze. Sam Isus uvijek je bio i jest živa Božja riječ. Bio je prisutan kada je naš svemir bio stvoren kao živa riječ. On je bio prisutan kada si ti bio stvoren, jer on je živa i vječna riječ Božja koja je tijelom postala. Naše riječi imaju silu. S njima odlučujemo da li srušiti osobu ili izgraditi ju. I zato je mudro manje govoriti, a više slušati, čak i unutar svojih misli. Postoje milijarde riječi koje se izgovaraju, razmišljaju i zapisivaju svaki dan, ali postoji samo jedna knjiga koja u sebi sadrži žive Božje riječi. Trebamo okrenuti naše uši od smrti i razaranja, kaosa i prokletstva protiv sebe i drugih, te okrenuti osvježavajućoj i snažnoj struji života koja želi poteći iz Božjih usta ravno u naše živote. Jer većina naših bitaka počinje u našim mislima. Bog nam daje moćno oružje da pobjedimo u ovoj bitci. On kaže da uzmemo mač duha. Taj mač duha je Božja riječ. Jer trava se suši i cvijeće vene, ali riječ Boga našega ostaje do vijeka. Nije li moja riječ kao oganj, govori Gospodin, i kao malj koji razbija stijenu? Riječ Božja je živa i djelotvorna. Oštrija od svakog dvosjeklog mača, razdijeli čak dušu i duh, kosti i moždinu, prosuđuje misli i stavove srca. Ništa u svemu stvorenome nije skriveno od Božjeg pogleda. Sve je otkriveno i razgoličeno pred očima onoga kome trebamo polagati račun. Bez obzira na to kakve ste kletve mislili ili govorili protiv sebe i drugih, istina je da je Božja živa riječ moćnija od bilo koje kletve, jer sva prokletstva su poražena u veličanstvenoj pobjedi na križu. Sada vas pozivam da odaberete jedan stih ili odlomak iz Biblije za svaki dan ili tjedan i proglasite ga nad sobom, nad svojim životom, nad svojom obitelji, nad svojim odnosima, svojim poslom, nad svojom kućom. Okružite se živom riječju, kupajte se u njoj svakodnevno i prljavština će otpasti, rane će zacijeliti, a vi ćete biti ispunjeni Božjim dahom života, snage i ljubavi. Ovaj tjedan proglasite nad sobom sljedeći blagoslov. Živa riječ koja izlazi iz Božjih usta u moj život neće mu se vratiti prazna, nego će u mom životu ostvariti ono što on želi i uspjeti u onome za što ju je poslao. U veselju ću izići i u miru ću biti vođen. Planine i brežuljci zapjevat će predamnom i sva će stabla u polju pljeskati rukama. Umjesto trna izrastit će čempres, a umjesto koprive mirta. Ovo će biti za spomen Gospodnji, za vječni znak koji se neće uništiti.